Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Iz našeg večerašnjeg dnevnika izdvajamo ove teme. Vukovarski umirovljenici ove će godine dobiti božićnice od 100 do 250 kuna, no zanimljivo je da ih čak 740 prošle godine nije podiglo božićnicu. Udruga Zdravo trčanje je objedinila humanost i zdrav život u jedan događaj. Trčali i skupljali donacije za centar Ivan Štark. I stručnjaci iz biotehničkog područja slažu se kako je neophodno uskladiti obrazovne programe s potrebama tržišta. I vukovarski umirovljenici ove će godine dobiti božićnice i to od 100 do 250 kuna, ovisno o visini mirovine. Iz gradske blagajne za ovu će svrhu biti utrošeno 900 tisuća kuna, a božićnice od 250 kuna dobit će 300 korisnika prava na naknadu za troškove stanovanja. Inače, zanimljivo je i kako prošle godine čak 740 vukovarskih umirovljenika nije podignulo božićnicu. 5300 umirovljenika iz grada Vukovara i ove će godine imati veselije blagdane. Naime, gradska uprava isplatit će im božićnice, umirovljenici su podijeljeni u 4 razreda sukladno visini same mirovine. Prvi razred jesu mirovine do 1000 kuna za koje ćemo isplatiti božićnice u najvećem iznosu od 250 kuna. Zatim razred od mirovina od 1000 do 1500 kuna za koje je namijenjena isplata božićnica do 200 kuna, odnosno točno 200 kuna, mirovine u visini od 1500 do 2 kuna, gdje će umirovljenici dobiti 150 kuna božićnice i mirovine od 2000 do 2500 kuna, gdje će umirovljenici dobiti božićnice u visini 100 kuna. Za isplatu božićnice iz gradskog proračuna će biti utrošeno oko 900 tisuća kuna, 100 tisuća kuna više nego prošle godine. Isplata božićnica krenula je posljednjeg vikenda pred Božić. Umirovljenici božićnice mogu podići, to je važno za reći, u svim poslovnicama FINA-e na području Republike Hrvatske. Znači, ukoliko netko nije u gradu Vukovaru, može to učiniti u bilo kojoj poslovnici FINA-e na teritoriju Republike Hrvatske. Postupak stjecanja prava božićnice i ove godine maksimalno pojednostavljen. Svi umirovljenici koji imaju mirovine u sustavu mirovinskog sustava Republike Hrvatske praktično trebaju otići samo i podići božićnice, dok umirovljenici, korisnici mirovina kojima je priznata ili koji dobivaju mirovine putem primjene međunarodnih ugovora, moraju podnijeti zahtjev do 31. siječnja 2016. godine. Osim umirovljenika, još će neki građani u potrebi dobiti božićnice. Htio bih istaknuti da će grad Vukovar također isplatiti božićnicu i korisnicima prava na naknadu za troškove stanovanja u iznosu od 250 kuna za 300 korisnika, za što je ukupno izdvojeno 72 tisuće kuna. Inače, zanimljivo je kako prošle godine čak 740 umirovljenika nije podiglo svoju božićnicu. Uz umirovljenike gradska uprava će razveseliti i najmlađe u ponedjeljak 21. prosinca u 16 sati na parkiralištu hotela Dunav stiže kamion Djeda Božićnjaka, a osim predstave djeci će biti podijeljeni i prigodni paketići. Dani božićnih blagdana vrijeme su kada smo svi socijalno osjetljiviji, kada se organiziraju brojne humanitarne akcije, no istovremeno mnogi razmišljaju o onim famoznim novogodišnjim odlukama koje bi trebale napraviti prekretnicu u našem životu. Nekako se to najčešće odnosi na odluke vezane uz prehranu i zdrav način života. A upravo je udruga Zdravo trčanje uspjela objediniti te dvije stvari u jedan događaj, humanitarnu božićnu utrku. Iako se možda među svim ovim rekreativcima nalaze i neki kojima je početak bavljenja trčanjem bio upravo novogodišnja odluka, naša sugovornica Darija kaže nam da je njena odluka nije izazvana blagdanskom euforijom. Pa inače trčim s društvom i s ekipom iz udruge Zdravo trčanje. Koliko dugo trčite? Evo, sad će biti godina dana u siječnju. Što vas je ponukalo da počnete? Prije svega ovako, se bavimo nekom tjelesnom aktivnosti, malo zdrav život. Našli smo dobro društvo, ekipa je odlično, putujemo skupa. Tako, vrlo je veselo kod nas uvijek. A ujedno je izvrstan antistresni tretman, potvrđuje nam to i zamjenik gradonačelnika koji je također sudjelovao u utrci. Treba naći vremena, ako nemate u toku dana, onda ipak nađete prije posla, to je u ranim jutarnjim satima i
pozivam sve, a vidimo da je sve više trkača i rekreativaca u gradu Osijeku i zahvaljujem svima koji brinu o tome, vode udruge, jer postali smo i prepoznatljivi diljem Europe po maratonima koji naši rekreativci uspijevaju istrčati i smatram da je to jedan kvalitetan karakter u odnosu prema načinu života. Ako svake godine donesete odluku o zdravom načinu života i bavljenju sportom, ali vam nedostaje ona takozvana inicijalna igla, najbolje je okružiti se ljudima koji uživaju u tome što rade, a to su svakako članovi udruge Zdravo trčanje. Ja bih se složio kao i kineziolog po struci da je rekreativno trčanje jako zdravo, znači kad se ide umjereno po jednom ciljanom programu, kad nismo opterećeni nekakvim rezultatom, boravimo u prirodi i trebalo bi trčati tijekom cijele godine na taj način preventivno djelovati na naše zdravlje. U udruzi Zdravo trčanje stoje vam na usluzi i vaše početke odradit će vrlo profesionalno. Pratite se, naprave se inicijalni ispiti, testovi i onda dobije svako svoj program uz promatranje trenera. I trener vas vodi, on zna kad može nastupiti goba, koliko tjedno, koliko mjesečno i za par mjeseci vi možete ući neki rekreativni trening. Najmanje treba 3 mjeseca da vaše tijelo osjeti da ste vi počeli njega mijenjati u zdravo. Dakle, ne smijete očekivati rezultate preko noći i odustati nakon prve upale mišića. Uzor vam može biti i ovih 100-tinjak rekreativaca koji su i danas istrčali rutu od gotovo 5,5 kilometara. A sve se više čini kako Osijek uz titulu grada bicikala postaje poznat i po trčanju. Osijek sve više postaje grad trkača, odnosno rekreativnih trkača. Znači, mi trčimo, zabavljamo se, družimo. Pogotovo naša udruga, recimo, je dosta pridonijela cijeloj toj atmosferi podizanja rekreativnog trčanja u gradu i okolici. Uz onu novogodišnju našu tradicionalnu utrku koja starta uvijek prvog ispred veslačkog kluba Iktus na promenadi i u stvari to je trka oko mostova koja je već preko 30 godina tradicija. Ovo je isto tako vrijedna utrka božićna gdje građani mogu doći i iskoristiti priliku i u humanitarne svrhe pokloniti ono što danas, evo, subota predstavlja, a to je njihovo vrijeme, ali i doprinijeti kako bi ovo bio zdrav grad. Ova je utrka bila dio programa Advent u Tvrđi, a njezin se humanitarni karakter ogleda u činjenici da su sve prikupljene donacije namijenjene nabavci didaktičkih pomagala za djecu iz Centra za odgoj i obrazovanje Ivan Štark. Unapređivanje studijskih programa u biotehničkom području. Naziv je projekta koji Prehrambeno-tehnološki fakultet u Zagrebu provodi s partnerima, Šumarskim fakultetom i PTF-om Osječkog sveučilišta. Obrazovne programe trebalo bi uskladiti s potrebama koje se pojavljuju na tržištu, što bi dovelo do izvrsnosti u proizvodnji i konkurentnosti ponude. Jedan je od zaključaka okrugloga stola. Okrugli stol organiziran je u svrhu kvalitetnije suradnje svih strana uključenih u prehrambeno-tehnološku struku. Sveučilište u Osijeku i Zagrebu, Hrvatska udruga poslodavaca, Hrvatski zavod za zapošljavanje, ali predstavnici proizvođača poput Kandita i Saponije diskutirali su o načinima na koji se ishodi učenja mogu uskladiti s potrebama proizvodnje. Želja je naša da kroz ovaj projekt definiramo situaciju potreba tržišta rada, da čujemo, zato je i danas ovaj jedan okrugli stol, jučer je bio jedan takvih okruglih stolova u Zagrebu, da čujemo od poslodavaca koje su njihove potrebe, kako oni vide, odnosno gdje vide našeg prvostupnika ili magistra struke, budući da su naši studijski programi kroz dvije razine, jedna je prediplomska razina, druga je diplomska razina, što oni vide kao potrebu od kompetencija od naših studenata i da u nekakvim zajedničkim naporima definiramo standarde zanimanja i standarde kvalifikacije. Prije 10 godina sustav visokog školstva počeo se mijenjati uvođenjem bolonjskog procesa, a na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu u Osijeku procjenjuju kako prvostupnici ipak nisu dovoljno prepoznati od poslodavaca. Svi su se pitali što bi s njima radili, tako da je to isto jedan putokaz za mijenjanje. Što se tiče naših studijskih programa, mislim da su dobro usklađeni sa onima u Europi, evo, kolege s Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta i mi smo to dobro odradili, ali uvijek postoji mogućnost poboljšanja i mislim da je ključno ovo što gospodarstvo treba reći. A u gospodarstvu kažu da su ipak prilično zadovoljni kadrom kojeg proizvodi PTF. Smatramo da su programi već i do sada dosta pokrivali potrebe naše tvrtke, a nadam se da će kroz ove programe biti još više usmjereni, znači, i na taj dio, znači ne samo na prehrambeno-tehnološki kao što je sam naziv fakulteta, nego više i na baznu kemiju i na kemijske procese.
Na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje nema prevelik broj prehrambeno-tehnoloških magistara, no i oni koji ne mogu naći posao, smatraju posrednici u zapošljavanju, najčešće nisu sami krivi. Gospodarstvo ipak još uvijek nije potpuno oporavljeno od krize. Gospodarstvo zapravo nije išlo dovoljno, onako kako bi mi to htjeli, dovoljno naprijed. Da se to događalo, da nije bilo ovih propasti u zadnjih 20-25 godina, propasti određenih firmi, jednog broja firmi, sigurno bi tog kadra bilo manjka. Dok naše gospodarstvo stoji, tehnologija napreduje, a u visokom obrazovanju i o tome vode računa. Upravo i jedan od ciljeva ovog projekta je unapređenje i nastavničkih kompetencija kako bi naši studenti bili što bolji, što kvalitetniji, kako bi naši studijski programi bili što bolji i kako bi bili kao takvi prepoznati kako od strane naših poslodavaca, a tako i naravno i na europskom tržištu. Potvrda vrlo dobrog rada prehrambeno-tehnoloških fakulteta je prepoznavanje hrvatskih stručnjaka i na europskom tržištu rada. Na sreću ili na nesreću, procijenite sami. Vrijeme uoči blagdana obiluje različitim događajima, uglavnom namijenjenim djeci. Jedan takav organizirali su Udruga za osmijeh mladih i UHDDR Industrijska četvrt. Riječ je o tradicionalnoj podjeli paketića za djecu hrvatskih branitelja i invalida Domovinskog rata, ali i obitelji sa financijskim poteškoćama. Prije dolaska u ovo doba godine najtraženijega djedice, za djecu je upriličen prigodan glazbeni program u kojem su također nastupala djeca. Pokazali su okupljenim mališanima svoje talente, bilo da je riječ o pjevanju, sviranju ili plesanju, a mi smo iskoristili prigodu i porazgovarali s dvije damice o njihovim božićnim željama. Htjeli da se sjetim tablet. Tablet? A za što ti treba tablet? Pa, hoću se igrati na njemu. A koje ti igrice najviše voliš na tabletu igrati? Pa volim igrati Anđelu. Super. A što bi ti htjela da ti djed Božićnjak donese? Zlato kosu. To Barbika, jedna igra za kosu. Da. I što se sve može s njom raditi? Ma samo igrat za... Samo raditi. Reci da se prave frizure. Frizure, samo frizure. Hoćeš ti biti frizerka kad narasteš i budeš velika? Ne znam. Dok odrastu i narastu, proći će još puno Božića i darivanja i želje ovih mališana će se mijenjati iz godine u godinu. No želja ljudi iz Udruge za osmijeh mladih ne mijenja se već 15 godina. Ovo nije nekakva organizacija koja ima svoju matičan ured ili nekakvu svoju organizaciju, nego djelamo iz svih kuteva humanitarno i jednostavno se dogodila ideja da počnemo darivati djecu koja ne mogu primiti paketiće možda od svojih roditelja i od nekih drugih organizacija koje imaju podjelu, jer se to sve naravno plaća, a mi evo radimo ovako humanitarno pa onda ih obradujemo za Božić i za Uskrs. Prepun hol osnovne škole Grigor Vitez svjedočuje da takve djece ima jako puno. Djeca koja dobivaju poklone su zapravo djeca koja su u našem programu, otprilike 230 paketića bude svake godine i za Uskrs i za Božić. Također sudjeluju i djeca koja su iz obitelji slabijeg imovinskog stanja i djeca koja su u bolnici, koja se u to vrijeme zateknu na odjelu kirurgije. Ove godine na sreću nema bolesne djece, tako da ove godine smo preskočili, ali također sudjeluju djeca iz vrtića Kosjenka, to su djeca sa posebnim potrebama. Svima njima ova je udruga uljepšala Božić i unijela veselje u ove dane blagdana i radosti. 125 godina Valpovački DVD njeguje tradiciju Puhačkoga orkestra. Tom prilikom nedavno su održali koncert pred punom dvoranom Centra za kulturu Valpovo, koji je bio kruna cjelogodišnjeg obilježavanja ove velike obljetnice. Na jednoj od njihovih proba bila je i naša ekipa. Puhački orkestar DVD-a Valpovo za svoje nastupe ne priprema samo repertoar uobičajenih koračnica. Tako je govorio Zaratustra, a činjenice govore da Valpovo kao grad od 8000 stanovnika ima postojan orkestar od 40 članova. Zaista smo ponosni na to, ali to je dugogodišnja, kažem, tradicija koju njegujemo. Kada zbrojimo sve probe i nastupe koje imamo, mi smo praktički svaki treći dan zajedno, što zaista nije jednostavno, ali osim ljubavi prema glazbi krasi nas i veliko prijateljstvo, pa onda i te probe ne padaju teško. Tijekom pripremanja obljetničkog koncerta svojim su sugrađanima odlučili priuštiti
puštati i pomalo netipične izvedbe u suradnji s drugim renomiranim glazbenicima. Zaista svega i svačega sviramo. Od rock and rolla preko, dakle, spleta pjesama AB, Queena, na kraju krajeva ostajemo i u tradiciji operne nekakve arije. Izvešćemo U boju boj, dakle, sa solistom HNK gospodinom Slobodanom Cvetićaninem. Dakle, tu će biti Hrvatski Sokoli iz Osijeka, naši prijatelji, HPD Katančić, a od solista bit će tu Igor Delać, bit će Valentina Đerek. Orkestar duge tradicije kao Valpovački u svojem sastavu ima članove koji sviraju neprekidno već duže od 40 godina. Imamo čak i članova koji su 48 godina, članovi orkestra. Znači, negdje sa 11-12 godina kad se to počne, kad uđe u krv, više to ne izlazi, jel? Onda do smrti to obično ide. Kako ne bi došlo do zabune, iako se zovu Puhački orkestar DVD-a Valpovo, u samom orkestru najmanje vatrogasaca. Mi smo inače sekcija vatrogasnog društva, tako da što se tiče samih vatrogasaca, ovdje nema puno. Znači, ima čak jedan profesionalni vatrogasac, ali mi smo uglavnom kao članovi orkestra sekcija vatrogasnog društva. Valpovačka glazbena škola rasadnik je novih talenata koji se posljednjih nekoliko godina pridružio ovoj skupini predanih glazbenika. U 21. kolu prve Hrvatske lige posljednjem u 2015. nogometaši osječkog prvoligaša u nedjelju 20. prosinca gostuju u Splitu kod istoimenog domaćina. Nakon 4 uzastopna kola bez poraza, Osječani su pretrpjeli minimalni 0-1 domaći poraz protiv zagrebačkog Dinama u susretu čije je drugo poluvrijeme bilo odigrano po gustoj magli na rubu regularnosti. Bijeloplavi će u Splitskom parku mladeži pokušati usvojiti barem bod, iako će izostati Kurtović, Arsenić i Špičić. Znate da imamo dosta problema što se tiče poriđenih igrača, imamo i par viroznih, tako da idemo u jednu avanturu sa nekakim novim ljudima u sastavu, na novim pozicijama, ali opet kažem, tu smo sad već preko 3 mjeseca i mislim da manje više svaki igrač zna što mu je činiti i da ćemo sutra predstaviti u normalno svjetlo da barem budemo na tragu ovih posljednjih par utakmica. U gradskom vrtu polako slažu mozaik zimskih priprema za proljetni nastavak sezone u kojima Zekić zasigurno ostaje za trenerskim kormilom bijeloplavih. Što se toga tiče, znači nisam imao nikakve razgovore u drugom smjeru. S mene tiče, dobra volja i dalje postoji, naravno. Nadam se da će se stvari u klubu posložiti do priprema i da ćemo moći prema gore i da igrači i mi svi budemo malo mirniji, da imamo jasnije ciljeve i da se promijeni malo ovdje filozofija razmišljanja, da onda neće biti plakanja, da nemamo financija, nego ćemo moći razmišljati samo o nogometu i onda imati takve zahtjeve i takve obaveze. Na prigodnom predblagdanskom domjenku brojnih generacija nogometnog kluba Osijek predstavljen je i klubski kalendar za 2016. A bijeloplave nogometaše svih uzrasta pozdravio je i gradonačelnik Ivan Vrakić. U unutrašnjosti zemlje niska naoblaka i mjestimična magla ponegdje i dugotrajna obilježit će i nedjelju. Sunčana su razdoblja moguća eventualno u drugom dijelu dana. Biće slabog vjetra južnih smjerova. U kopnenoj Hrvatskoj jutarnje će temperature zraka biti između -3 i 2 Celzijeva stupnja, dok će se najviše dnevne temperature kretati od 5 do 10 Celzijevih. Gledali ste Dnevnik. Bilo bi to sve za večeras od informativne redakcije, a ponovno smo zajedno sutra u isto vrijeme. Do tada uživajte uz naš program.